Draga Olga, dovela sam te u Medline, jedno posebno mjesto, edukacijski centar gdje imaju fontanu mladosti. Imamo nešto lijepo za tebe, otići ćemo kod doktorice Škornjak i ona će nam objasniti o čemu se radi. Može? Veselim se. Idemo. Iskreno. Dobar dan. Dobar dan. Sa nama je danas doktorica Marija Škornjak, vlasnica tvrtke Medline. Molim vas, recite nam nešto malo više o svojoj tvrtci. Medline je edukacijski centar, ekskluzivni zastupnik i distributer za 10 vodećih svjetskih brendova s područja estetske medicine, estetske kirurgije, dermatologije i kozmetologije. Mi svakako njegujemo individualni pristup svakom pacijentu. Na taj način educiramo i kandidate koji dolaze na naše edukacije, pa je moja je preporuka i savjet, ako možemo danas gospođi Pakalović najprije napraviti analizu kože, pa ćemo nakon analize kože, kad vidimo nalaz, vidjeti kakve su stvarne potrebe njene kože. Odlično, idemo. Doktorica Škornjak, nakon analize Olgine kože, što možete reći? Nakon analize kože, gospođe Olga Pakalović, nalaz je pokazao da koži nedostaje vlage, elastičnosti. Dakle, nadomjestit ćemo vlagu hijaluronskom kiselinom, elastičnost preparatima kolagena i elastina, pore su proširene u toj zoni i potrebno je izregulirati lučenje sebuma. Imamo izvrstan proizvod za kožu gospođa Olga Pakalović, riječ je o liniji Line Rise talijanskog proizvođača, liniji sa kolagenom, elastinom, hijaluronskom kiselinom, retinolom, C vitaminom za zrelu kožu. S obzirom da nakon analize kože vidimo da Olgi fali vlage i elastičnosti, možete li nam objasniti sa kojim proizvodom ćemo to riješiti? S obzirom na nalaz analize kože, možemo zapravo izabrati izvrstan proizvod koji će pomoći da koža gospođe Olge Pakalović dobije više vlage, jer proizvod u sebi sadrži hijaluronsku kiselinu, sadrži kolagen koji će pomoći kod ovog stanja smanjene elastičnosti kože. Također i retinol za dubinsku obnovu kože, C vitamin bez kog nema sinteze kolagena, a uz to ovaj proizvod koji ćemo nanesti u obliku maske sadrži i blage AHA kiseline koje će otkloniti površinski sloj retinocita i pomoći aktivnim tvarima poput kolagena, hialurona, retinola i C vitamina da prodru u dublji sloj kože gdje zapravo trebaju pokazati svoju pravu aktivnost. Olga, ovo što smo ti stavili na lice je jedan zaista poseban proizvod, Line Rise. 2019. godine je već prepoznat na tržištu, a 2021. godine žiri hrvatskih dermatologa i ga je izabrao za najboljeg. Ivane, što sad radimo? Sad, znači, nakon jedno pola sata što je ova maska stajala na licu, osušila se i sve aktivne tvari iz nje su se upile u kožu i možemo ju skinuti. Odlično. Pogledaj kako je sad dobra koža. Skroz su se pore stisnule. Koji će biti sljedeći korak? Sljedeći korak će biti, znači, terapija sa LED svjetlošću. A ispred ćemo staviti serum od linije Line Rise, koji u sebi ima peptide kolagena, hialuron i mali postotak retinola. Stavili smo serum. I nakon toga stavimo LED svjetlo. Zašto je potrebno to LED svjetlo? Terapija svjetlošću pomaže koži osloboditi, pomaže da koža aktivnije upije što god stavimo na nju. Znači, sad smo stavili ovaj serum, terapija trenutno plavim svjetlom će potaknuti lice da aktivnije upija sve aktivne sastojke poput retinola, hialurona, peptida, kolagena što se nalaze u ovom proizvodu i lice će nakon terapije svjetlošću izgledati još zaglađenije, izgledat će onako kako mi volimo reći u estetskoj medicini poput porculana, ovoga što je u biti i poželjno, da pore budu što suženije, da koža bude što zdravija, bore što manje vidljive. Koliko dugo treba ovo držati sad? Pa pola sata. I nakon toga? I nakon toga ćemo, znači, maknuti lampu i lice će nam biti prekrasno. Ovoga nam već je prekrasna, a ovako će samo još koža biti zdravija. Zablistat će. Tako je.
Doktorice Marija, ovo što ja držim u mojim rukama su proizvodi koji se koriste isključivo u profesionalnim svrhama, je tako? A vi držite? Proizvodi koje ja držim u ruci su proizvodi za nastavak ovog divnog tretmana zapravo u kućnim uvjetima. Regenerativna krema preporuča se za noćnu njegu, antioksidativna za dnevnu, a serum sa retinolom, kolagenom i hialuronskom kiselinom za dodatnu njegu, sa tim da su sva tri proizvoda klinički ispitana i odobrena i za njegu regije oko očiju. Doktorice, što biste za kraj poručili našim gledateljima i zašto je ova kozmetika zaista posebna? Linija Liner Eyes specifična je po tom što daje brze rezultate i samim tim ona je namijenjena modernoj ženi i modernom muškarcu koji trebaju i zdravu, njegovanu i blistavu kožu bez velikog broja ponavljanja različitih tretmana. Dragi gledatelji, gledali ste još jednu emisiju Celebrity Makeover by ABC Radio Ponte. Nadam se da smo bili zanimljivi, gledamo se i sljedeći četvrtak i svakako pratite nas na portalima Gossip.